Samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Prelazak iz vage u razdoblje Škorpiona, 23. oktobra, prilika za transformaciju, astrolog Irena Dumančeć-Baranja. Još nas samo dan dijeli od prelaska sunca iz lijepe, harmonične, uravnotežene i skladne vage u tajnovitog, mističnog, snažnog i moćnog škorpiona, a dva dana poslije prelaska bit će i mlad mjesec i pomrčina sunca. Ima li za dramatične škorpije nešto bolje od takvog scenarija. Mlad mjesec uvijek označava nov početak, a škorpion je znak promjene i smrti. Zato ubimo, riješimo se svega što ne volimo. Neke ružne navike, na primjer, prejedanje ili pušenja, nekih obrazaca razmišljanja i vjerovanja, na primjer ništa mi ne ide, nisam dobar, lijep, pametan, me ne voli. Neke stvari koje nam je mrska, neki komad odjeće, CD, ukras u stanu. Riješimo se i posla koji ne volimo, ljudi koji nas crpe ili nam naprosto idu na živce. Riješimo se siromaštva, oskudice, usamljenosti, ovisnosti, svega što srce poželi. E sad... Lako se riješiti stvari koje su nam mrske. Uzmemo stvar koju ne volimo i bacimo je u smeće. Nije teško ni riješiti se ljudi, jednostavno odbijemo poziv za druženje ili otvoreno kažemo osobi da je s nama gotovo. Pa čak nije tako teško ni riješiti se štetne navike, naprosto se prestanemo prejedati ili pušiti. Potrebno je samo snaga volje nemojte me krivo shvatiti nemam ništa protiv pušenja ili prejedanja to se odnosi samo na one koji smatraju da im to šteti i žele s tim prekinuti možemo se riješiti i posla koji ne volimo jednostavno damo otkaz ali ja bih prvo preporučio da prvo samo damo otkaz u svojoj glavi sve dok ne nađemo novi posao koji nas zadovoljava a tek onda damo otkaz i u fizičkom svijetu ipak od nečega moramo živjeti Ali kako se riješiti nečega što nije tako opipljivo kao što su stvari, ljudi, poslovi i navike? Kako se riješiti štetnih obrazaca razmišljanja, oskodice, usamljenosti? Osim što postoje stručnjaci, kao i oni manje stručni, alternativni i nealternativni za rješavanje takvih problema, a napisani su i mnogi svjetski bestselleri na tu temu, evo jedne meni zgodne metode vizualizacije. Zamislite kako iz trećeg oka, odnosno čela, ispuštamo plamen. Vatra je znak transformacije i sagorijevamo sve što ne volimo. Kad to spalimo, zamislimo ono što želimo i udahom to unesemo u srce. U srcu napravimo još jednu istu sliku toga, pa tu drugu sliku pošaljemo svemiru na manifestiranje. I na kraju, ne zaboravimo iz srca poslati ljubav sebi i svemu što želimo i svemu čega smo se riješili. Kad malo sagledamo, mnogo je onih koji govori i daju savjete u knjigama, seminarima, na društvenim mrežama o tome kako promijeniti život, manifestirati želje, biti uspješniji, sretniji, veseli i tako dalje, ali zapravo ima malo informacija o tome kada je najpovoljniji trenutak da se to nešto i učini. Astrologija svakako daje odgovore kada je najpovoljnije da se nešto učini, a ovaj trenutak u godini zasigurno je jedan od najboljih za promjene, pa vam želim sreću. Astrolog Irena Dumančić-Baranja, treća dimenzija. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.